Ide auto. Ide glavni dio. Uj. Gangnam Style. Gangnam Style. Lako se pleše na ulici. I tak se nikada ne prelazit. Teda ja sam tam Siličová i Antonija Bajić. Antonija će pokušati nadići bicikl. Ali sjedečki. I kreće. Prvo će sjest. I hoće li? Hoće li uspjet ga nadići? O, dobro je, sad će još ponovit 5 puta. Kako ide. Sad ću ga probat, još najviše nadići što može. Hoće ponovit ova 2. Ovo je bilo skrivo. Oše. S igračem. Ali, ljudi, moram nešto reći. Lik je stvarno munjen.